Dobra večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV, emisija u kojoj vi jasno i glasno izražavate svoje stavove na određene teme na naš broj telefona 060 500 501. I večeras imamo, nadam se, dvije zanimljive teme da bi vi izrazili svoj stav. Prva je primjereni rječnik za Sabor Republike Hrvatske. Rječnik je zapravo ukupnost riječi jednog jezika, leksik, rječništvo, vokabular, jezična izražajna sredstva, riječi i način izražavanja određenog područja. U frazeologiji govoriti čijim rječnikom možete. Možete jezikom ulice, rječnikom vrijeđanja, vrijeđanjem tučnjavom, ljutnjom, kakvim rječnikom. Ili prihvatiti čiji način izražavanja i terminologiju vi zapravo želite. Što vi smatrate primjerenim rječnikom za Sabor Republike Hrvatske? Za komunikaciju, diskusiju među zastupnicima. Ima li mjesta optužbama, uvredama, dobacivanju, izvikivanju, prozivanju, pogrdnim imenima, nadimcima? Je li Sabor mjesto gdje zastupnici mogu slobodno govoriti ili ipak zbog prisutnosti javnosti moraju paziti kako se obraćaju jedni drugima? Gdje je tu granica? Po vama. 060 500 501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Večerašnja druga tema, ministar obrane vojnik. Da. Trenutno ministar obrane gospodin Damir Krstičević je na pod bacio maketu aviona koji mu je donio SDP-ovac Franko Vidović, a svoj postupak novinarima je obrazložio sljedećim riječima. Nije legitimno da mi donese maketu. To je poniženje. Ja sam ratnik. Tako se to ne radi vojniku. E sad, bez obzira na to što gospodin Krstičević tvrdi, ministar obrane više nije vojnik. On je zapravo civil, umirovljenik. Umirovljen je još 2000. godine, prije 19 godina, i to uredbom predsjednika Republike, vrhovnog zapovjednika oružanih snaga. I sad vas pitamo, pustimo sa to. Koje kvalitete, znanja i vještine treba imati, posjedovati, s čim baratati ministar obrane Republike Hrvatske? Mora li imati vojničku prošlost? Ili je to samo prednost, ili je to problem? Koliko je funkcija ministra obrane vojnički usmjerena, a koliko upravljački, administrativno, politički? Je li ministar obrane mora biti vojnik ili baš i ne? 060 500 501. Izrazite svoj stav i na večerašnju drugu temu. Da, ovo je stav Mreže TV. Idemo na našu prvu temu nakon reklama. Budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju, iznošenje svojih stavova, javno i bez cenzure. No uredništvo televizije poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Uredništvo televizije oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo televizije ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Frazeologija. Govoriti čijim rječnikom, prihvatiti čiji rječnik, prihvatiti čiji rječnik izražavanja, terminologiju, uživjeti se u čiji način mišljenja koji se odražava na način izražavanja. Prema ući u razgovor, obračun ili slično metodama i riječima na koje se pretpostavlja da ih sugovornik, to jest protivnik, jedino razumije vrijeđanje, tučnjeva ili oružje. Iako bi se saborske rasprave trebale voditi civilizirano, kažu stručnjaci, uz kvalitetne argumente i debatiranja o temama od velike važnosti za razvitak zemlje, dogodi se da zastupnici odluče svoje mišljenje iskazati čak i pesnicama. Nakon što je jučer u Saboru živce izgubio ministar Krstičević zbog makete aviona koji je dobio od SDP-ovca, živci su popustili, kažu i premijeru Plenkoviću. Da. No, sad jesu li popustili, nisu, nećemo mi ulaziti u to. No, tijekom stanke određene, zbog povišenih tonova, tijekom rasprave u izvješću premijera o sastancima Europskog vijeća, došlo je, kažu, do fizičkog obračuna. E sad, Hrvatski sabor se nagledao već fizičkih obračuna i nasrtaja među sabornicima, ako treba budemo ih neke i nabrojali, no kažu ljudi da to nije tako
ni rijetkost. I to ne samo kod nas, nego i diljem Europe, diljem svijeta. Je li Sabor mjesto gdje zastupnici u Saboru mogu slobodno govoriti ili pak zbog prisutnosti javnosti moraju paziti kako se obraćaju jedan drugome? Ili gdje je granica? Imamo li mi kulturu dijaloga, argumentacije, diskusije? Što vi smatrate primjerenim rječnikom za Sabor, za komunikaciju, diskusiju među zastupnicima ili uopće u javnome mijenju? Ima li mjesta optužbama, uvredbama, dobacivanju, izvikivanju, prozivanju, pogrdnim imenima, nadimcima? Ili je to čisto normalno, ljudski? Ili 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Što vi mislite? Je li to primjeren rječnik za Sabor Republike Hrvatske ili... Ha, kažu, strasti se uzburkaju, no ipak su to ljudi od krvi i mesa koji, znate ono, gledaju ljudi. Procjenjuju. Sredinom studenoga prošle godine, gospon Grmoja i gospon Zekanović sa svojih mjesta u sabornici su se sukobili oko političke vjerodostojnosti, a kada su rekli što su mislili, Grmoja je prišao Zekanoviću kako bi nastavili razmjenu mišljenja. Ona je brzo prekinuta Zekanovićevim glasnim marš upućenim Grmoji, a sukob je presjekao predsjedavajući Milijan Brkić koji je Zekanovića izbacio sa sjednice. Godinu ranije, u studenome 2017. Zekanović je zatražio stanku kad je doznao za suicid generala Praljka u Haškoj sudnici. A Ivan Pernar se tada pobunio rekavši da stanka ne bi trebala trajati više od 10 minuta. Glupa ne glupi, idi se liječiti, poručio mu je Zekanović. A potom je prišao Pernar i zamahnao kao da ga želi udariti. Na kraju je spustio ruku, ali za njim došao i Damir Felak, pa koji je na Pernara bacio papire, zbog čega je saborska straža morala intervenirati. Što vi kažete? Je li to primjeren rječnik i ponašanje u Saboru Republike Hrvatske? Dobro večer. Dobro večer, gospodin Vicko. Živi li tko je? Iz Stupnika, Jure Lukšić. Živi li Jure? Slušamo vas. Da. Gledajte, ja opravdavam sve živo što se dešava u našem Saboru. Kako budu se oni žestili jedan prema drugome, to će biti nama puno bolje. I oni moraju isto imati svoje frustracije, oni moraju to iznijeti. A ja upravo o to uživam u tome. Ja u tome uživam jer to ide na našu dobrobit. Naše Hrvatske države, je tako, gospodin Vicko? Vi smatrate da je to u redu tako se ponašati? Pa je, apsolutno. Pa pogledajte druge države u svijetu. Šta se dešava u njihovim isto... vocima i saborima i to sve. To je sve ljudski, jer neko mora puknuti i dobro. Ali dobro, morate se isto se moraju isto isplahnuti. Ne, ali to do vrhunca dođe, ali opet prođe. Ali naša javnost vidi da oni želiju da nama bude bolje. I oni se isto tako na taj način bore. Hvala vam lijepa, Jure. Pozdrav svima u Stupniku. Dobar večer. Halo. Dobar večer, izvolite. Dobar večer. Slušamo vas. Marko iz... Živi li ja Marko? Slušamo vas. Ja bi rekao samo nešto da... ja i brblja se okolo. Da nekako u Saboru ne daje cirkus, neke još gorije u cirkusa. Šta vi mislite kad oni ovakve riječi govore ili šta znam, recimo ove igračke, to je, kako je rekao Arsen, to je sad pokušaj, Bauk, to je sad pokušaj, kaže da sljedećeg puta bude još gore. Znači u onoj kutijici gdje je bila igračka moglo je biti Arsen, ne onaj Arsen, nek Arsen, znate onaj bojni otrov. A mogo je biti bome i dinamit. Znači, ne može se to tam nositi u sabornicu takve stvari u koje su vrlo opasne i po živote svi ljudi tamo unutra. Ko je njemu uopće to mogao, ne znam kako su ga stražari pustili, koji bog. A oni šta govore? Izdaja države, izdaja
sa Srbijom. Pa oni vređaju i Srbiju, i Hrvatsku, i cijeli narod. Pa je li to primjereno da zastupnik u Saboru to kaže jedan drugome, jer i oni su jedan među drugima isti, zar nisu? Pa ne, za meni Plenković izgleda dosta onako... Dakle, vi smatrate da je to neprimjereno bilo? Znači, gospodin Grmoja je to neprimjereno rekao. Totalno neprimjereno. To prvo, a prvi put sam čuo da je profesor, ne daj Bože, da mi je djece zađe u njegovu školu, ja bi ne znam šta bi napravio. Ajde. Hvala vam lijepa, Marko, za vaš stav. 060-500-501. Da čujemo vaš stav. Je li jučer bio primjeren rječnik za Sabor Republike Hrvatske? Znamo, događale su se incidentne situacije, strasti se uzburkaju, no za komunikaciju, diskusiju među zastupnicima, ima li mjesta optužbama, uvredama, dobacivanju, izvikivanju, prozivanju, pogrdnim imenima, nadimcima, nasrtajima, bacanjem papira, darivanjem igračaka, cvijeća? 060-500-501. Što vi kažete? Je li mjesto Sabor gdje zastupnici mogu slobodno govoriti ili ipak zbog prisutnosti javnosti moraju paziti kako se obraćaju jedan drugome? Ili, baš naprotiv, 060-500-501. Gdje je granica? Gdje je granica i hoće li se to nastaviti onda na sudu? 060-500-501. Da vas čujemo. Što vi kažete na tu situaciju, na takav rječnik u Saboru Republike Hrvatske? Ili smatrate da je to čist normalno? Ljudi smo. Pretprošle godine, u rujnu, tadašnja potpredsjednica vlade Martina Dalić raspravljala se s Mirom Buljem oko termoelektrane na Peruči. Ona je rekla kako je njezina djedovina ispod Peručkog jezera i kako ne može slušati više te laži o termoelektrani dok ju je premijer začuđeno gledao. Bulj je tada prišao premijeru i predsjednici Dalić kako bi im dao papire koje je donio o termoelektrani. A Dalić se ustala, rekla mu da se makne i da joj te papire ne daje. Može vas biti sram što ste ovako reagirali, rekao je Bulj. A ona je njemu odgovorila kako ga može biti sram jer stopira razvoj toga projekta. Ne mogu više slušati ove laži. Dobro večer. Dobro večer. Marice. Živili Marice, slušamo vas. Ja mislim da bi se trebali svi naučiti razgovarati, posebno ti u Saboru. I ja bi uopće zabranila, donesla bi zakon da oni moraju biti i kad se raspravlja u Saboru, samo raspravljati o bitnim stvarima. Kojima se raspravlja u Saboru, a da ne priča je li neko debeli, je li neko krmak, je li neko prasac, je li neko anemičan. Ja mislim da ni. A ja poznam te iz Mosta, susjeda sam im, pa znam kakvi su. Inače, recimo, nije primjereno, pa ja mislim da se poštovati uvijek mora neko stariji, bar ja mislim tak, ne samo stariji, već ako vam je neko nadređen, mislim da mu isto moraš neko poštovanje. Oni, Mostovi zastupnici i SDP-ovi, oni samo pričaju gluposti u Saboru. Pa ja nisam za HDZ glasala nikada, ali za SDP, za Most ne bi nikada ni glasala. Dakle, vi smatrate da fali kultura dijaloga, argumentacije, diskusije za prave stvari? Pa oni ne znaju uopće, da ih pitate sada, niko od njih nijedan dan ne zna šta je, o čemu su raspravljali. Jer oni samo hoće tamo i zabranila bi uopće da mogu dolaziti. Hoćeš pričati, samo možeš ono o čemu se razgovara i o kojim se stvarima, a ne da dođe. Hoćeš pričati, pozovi novinare vani, pričaj, radi šta hoćeš. A u Saboru drži se one teme koja je, bez obzira koje. Dobro. Hvala vam lijepa, Marice, za vaš stav. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja, Marija ovdje iz Zagreba. Poštovanje, gospođo Marija. Ja bih samo rekla da ovo što se dešava u našem Saboru, da je to živa sramota. To je neprimjereno, svim tim ljudima fali kultura i pristojnost. Jer ovakvo ponašanje, to je očajno. I može se zaključiti da nijedan od tih ljudi, ne znam u kakvu školu i koji fakultet su išli, gdje su naučili takvu naobrazbu. Da, to je neoprostivo.
Ja se ispričavam, ali za zastupnika u Saboru vam nije potrebna škola, nego glasovi naroda. I kućni odgoj. Aha. I kućni odgoj. Vi smatrate da to kućnog odgoja se nije vidjelo? Pa ne znam. Ovako ponašanje, to stvarno, ni za juge se nikad nije to dešavalo. A sada, pa zašto sramotiju ovu našu lijepu Hrvatsku? Hvala vam lijepa, gospođo Marija, za vaš stav. Dobro večer. Halo. Dobar večer. Izvolite. Danijela iz Ivanić grada zove. Poštovanje Danijela, slušamo vas. Pa ovako, znate šta ću ja vama reći? HDZ neka zahvali Mostu šta je na vlasti. Da nije bilo Mosta, HDZ ne bi došao na vlast. Je li Most dao HDZ-u njihove glasove na izborima? Ja se ispričavam, gospođa Danijela, a o čemu vi to? Pa evo, ovoj temi. O primjerenom rječniku za Sabor? Pa da. Jer oni njih sada špotaju, a zahvaljujući Mostu, HDZ je sada na vlasti. Dobro, ali mi govorimo o primjerenom rječniku. Gospođa Danijela, mi govorimo o rječniku s kojim se oni razgovaraju tamo. Je li to primjereno, je li to neprimjereno? Pa naravno da nije. Nije? Pa naravno. Zašto? A gdje bi bilo primjereno da jedan drugome kažu sve u lice nego tamo? Pa ne znam, ne bi baš tamo. Ne? Da, ne bi baš tamo. Tamo, a čujte, zastupnik ima onda i svoj imunitet. Može reći poprilično puno, ja mislim, stvari direktno nekome u lice, a da zbog toga ne odgovara na sudu, recimo. Pa, ne znam, nije to lijepo da se to tako razgovara. Ja samo to tako kažem, da nek zahvale Mostu što su na vlasti. Dobro, hvala vam lijepa za vaš stav. Dobra večer. Dobra večer, Visko. Živjeli, slušamo vas. Ovako, ti ljudi samo što pričaju, to oni ne vide u čemu je problem. Znate vi u čemu je problem? U gospodinu ovih zadnjih dana što je nervozan Plenković Krstičević, oni su ostali bez novca ovoga što su pogodili avione, nije im prošlo da stave u džep 350 miliona, ne znam čega, eura i toga. A Plenković inicira svu svađu, svakoga vriđa. Ja stalno sam od kada je god Plenković na vlasti. On je silovniji nego Sanader kad nastupi. Ja nisam Mostovac, ja nisam, ali ti su ljudi, sve je para u pitanju. Dakle, vi smatrate... On vriđa Brunu Esih, jednu kulturnu... Saslušajte me. Kulturnu jednu zastupnicu koja... Da kao gobel si taj dan i to se skupa je vriđa na čistu miru. Što vriđa bunca onoga živog zida? Jednoga finoga doktora nauka, ja sam iz Imotskoga. Ja vidim sve, taj Plenković. Sve je zamutio, on ne može biti, jer on vidi da državno odvjetništvo ne radi ništa, sudstvo ništa, Sanaderu ništa. Njima su novci propali, njemu i Krstičeviću. Ali recite mi... Mladi gospodine, je li ta ne... Sačajte me, Visko, ja vas slušam svaku večer. Što su nekako ću vam reći, te ženske što se javljaju, ne znaju, one pojma nemaju. Novac sve to radi. Taj Plenković je naučio u svojoj kući. Drugčije živi nego ja iz Imotskoga. Ja sam Hrvat. A ovo njegovi su nešto drugo. Dobro. Imamo li mi kulturu dijaloga, argumentacije, diskusije? Dragi gospodine, ovo već prelazi granicu, zar ne? Mi govorimo o primjerenom rječniku za Sabor. Dakle, ako gospodin Plenković počinje, onda vjerojatno i to sve što mu se uzvrati je zaslužio. Tako ste trebali reći, recimo. Dobro večer. Dobro večer. Ništa. Dobro večer. Dobar večer. Izvolite. Ženski glas je muški. Ne razumijem. Moraš razumjeti, majmone. A, krasno. Dakle, je li ovakav razgovor primjeren za televiziju? Kada bi se vidjeli u četiri oka, jel bi mi rekli da sam majmon? I što bi očekivali od mene? Nasrtaj? Uzvraćanje? Ili ljubav, zagrljaj.
začudili bi se. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam malo pre zvala i zaboravila samo reći, mene zanima samo koga je Grmoja učio. Kakav je on profesor? Kakva će ta djeca biti što je povijest ili ne znam šta predava? Evo, to me zanima. Dobro, gospođo Marica. Hvala vam lijepa za vaš stav. Što vi smatrate primjerenim rječnikom za Sabor? Halo? Dobro večer. Dobar večer. Izvolite. Ovako, ja mislim da se primjerenim rječnikom u Saboru ne razgovara. Ja bi dole stavila titul: djeci do 12 godina zabranjeno da gledaju Sabor. Jel tako nešto, kakve se riječi tamo izgovaraju, mislim da nije dobro. Ali čujte, gdje će djeca naučiti nego gledati, znate ono, Sabor? To je vrhovni dom u Hrvatskoj zakonodavni, znate ono, tamo su vrlo ono, žene i muškarci. To ih učimo u školi, da je to tako naš Sabor, šta je naš Sabor. Ali njihov riječnik i njihov govor neprimjeren. Nema, isti su i oporba i vladajući i ovi i oni. Čak i oni koji komentiraju Sabor isto nemaju kulturu izražavanja. Ja ne znam, negdje prije sam čula jedan vic, pa kaže ovako. Jedan naš sabornik kaže, sad su rekli da će provjeravati profesore njihove diplome gdje su ih završili. A jedan sabornik kaže naš ovako. Kaže, o majku mu, kaže, završio sam fakultet za 3 dana, da sam znao da je tako lako, završio bi i srednju školu. Eto, ja mislim da oni takim rječnikom govore onako kako su i školovani i kako su školu završili. I to nije primjereno, to je jadno. Gledala sam portale, strane danas. Dobro. Strašni su komentari za naš Sabor i za naše sabornike. Ja vam samo mogu reći da ima jako puno ljudi koji nisu završili škole, koji imaju izuzetan rječnik i ophođenje prema drugim ljudima. Tako da obrazovanje i školovanje... Jako su kvalitetni, jako znaju djeca u školi, na primjer, ovaj tjedan nose majice bijele, da kaže, svi smo isti i nema drugačijih. Hvala vam lijepa za vaš stav. Oni to ne znaju. Hvala, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Gospodin Vicko, ja bih najprije rekla nešto za gospodina Grbonju. Da napravi sebi jednu Hrvatsku po mjeri i još nekoliko njima, a da nas ostave na miru. To je prvo. Drugo, gospodin Plenković, on je gospodin. Što bi se malo njih izuzelo tamo u Saboru, ali on gospodin. I može Grbonju sram biti za sve što je rekao i kako se ponaša. Dakle, vi smatrate da je taj rječnik nije bio primjeren i da te upućene riječi... Ma, gospodine Visko, to se ne radi o primjernosti. On je takav. To je njegov rječnik. On je taj. Kako znate? Razumijete? On je taj. Kako znate? Jer da je on ima kulture i pristojnosti, ne bi se to dogodilo. I takav rječnik ima tamo stvarno takovi koje bi trebalo eliminirati odmah. Ajoj. Odmah eliminira takve ljude i s takvih mjesta, čak i s uzesima. Ali ti ne možeš postati gospod, ni ministar, i da si šaka jada. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Hvala lijepa. Hvala da sam došla na red. Drago mi je. Evo, gospodin Vicko, ovdje i Imotski. Tako mu srce procvata kad se spomeni ADZ, Bosna kaže ADZ, mora najprije naučiti gramatiku pa onda javit se. A ovi svi drugi, to su sve negativci, kriminalci, komunjare i tako dalje, tako dalje. Eto, ja ne znam ko vas je postavio na to radno mjesto. Ja stvarno vam ne bih dozvolila da to radite. Mene? Vi meni ne bi dozvolili da ja ovo radim? Hvala lijepa što ste se predstavili. I baš dobro da je neko drugi to odlučio umjesto vas. Inače ja ne bih imao posla. Halo, dobra večer. Halo, dobro večer, jesi čujemo? Da, slušam pozorno, izvolite. Evo, Boris iz Zagreba. Živi li Boris?
Evo, gledao sam ovaj, tu raspravu i poslije komentare. Po meni svaki narod ima onakvu vlast pa i predstavnike sabora kakvu zaslužuje. Prema tome, ja ne bi nikako išao na nikakve zabrane. Svako ima pravo, pogotovo u saboru, reći ono što misli. A bilo bi dobro da onda onaj koji treba odgovoriti da se služi argumentima, a ne da se služi nekakvim osobnim difamacijama, uvredama, kako bi skrenuo odnosno temu sa onoga što bi zapravo trebao odgovoriti. Boris, gdje je granica? Pa ja mislim da granicu zapravo postavlja onaj koji govori, jer onaj koji govori najviše govori zapravo sam o sebi i o svojim granicama. A budući da on predstavnik naroda, onda znači on kako govori, šta govori, zapravo govori u ime onih koji su ga izabrali i postavili na to, mjesto. Jel treba staviti naljepnicu da nije primjeren sadržaj za mlađe od 15 godina? Ne, nikako. Trebaju se mladi učiti šta znači demokracija i držati se onoga što je još rekao osnivač demokracije. Dakle, gospodine, gadi mi se što govorite, ali ću do smrti braniti vaše pravo da to kažete. Prema tome, ljudi koji se bave tim političkim poslom trebali bi biti u stanju preuzeti određene uvrede i na njih odgovoriti smireno i argumentirano na način da se na taj način odgovori onome koji ih je uvrijedio, a nikako zabranama i na bilo koji drugi način. A ako netko ne može prihvatiti takvu jednu utakmicu ili borbu, onda bolje da se okrene negdje drugdje. Eto, to je moje mišljenje. Dakle... Hvala vam lijepa, Boris. Pozdrav svima u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Zovemo iz Splita. Lijepo od vas. Evo ovako. Sjećate se unazad dvije godine koje su bile harange na onoga Karamarka. I vi mediji i oporbe i takozvani sadašnji onaj koji su mu, doprostite, neću dalje i govoriti, toga niste skinuli ča. A sad imate ono što ste i zaslužili, ništa drugo. Hvala lipa i Bog. Hvala lijepo i vama. Pozdrav svima u Splitu. Dobro večer. Dobro večer i vama. Izvolite. Ja bih htio komentirati onu gospođu koja je tak podržavala gospodina Karamarka. Ja se ispričavam, ali ovo nije tema odnosno podrške gospođi koja je govorila o Karamarku, nego o temi primjerenog rječnika za sabor da. Republike Hrvatske. Gospodin Plenković je nula za Vilibora Sinčića. Gospodin Plenković je ponizio da je Vilibor Sinčić mali mišek. Znate šta? Šta se tiče politike, Plenković vodi jednu politiku... Dobro, ja se ispričavam, nije sad tu osuda Plenkovića, niti ja koga branim, nego je li to što je on izgovorio vama primjereno ili nije primjereno? Vi kažete da to nije primjereno od jednog predsjednika vlade, je li tako? Pa nije primjereno, da jednom je takvom političaru, vrhovnom političaru, koji je Vilibor Sinčić, da govori da je mali mišek. Je li to primjereno za sabor? Nije. A Vilibor Sinčić dobro, je za njega... Hvala vam lijepa za vaš stav. Sad ćemo mi opravdavati političare i govoriti jesu li oni ovakvi ili onakvi. To mi nije na kraj pameti. No, s kojim jezikom se služe, kojim riječnikom barataju, to mi je danas bila prva tema. Večerašnja druga tema je ministar obrane vojnik s velikim upitnikom ili uskličnikom. Treba li ministar obrane imati vojnu prošlost i je li sadašnji ministar obrane, on je umirovljenik, zar ne, civil? I je li on vojnik? Kažu neki ratnik, pa nema rata za sad, hvala Bogu. Druga tema nakon reklama, budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju, iznošenje svojih stavova, javno i bez cenzure. No uredništvo televizije poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Uredništvo televizije oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki
komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo televizije ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Nije legitimno da mi donosi makete. To je poniženje. Ja sam ratnik. Tako se to ne radi vojniku. Ministar obrane Damir Krstičević je napodbacio maketu aviona koju mu je donio Franko Vidović, a svoj postupak je opravdao baš tim riječima. E sad, bez obzira na to što gospodin Krstičević tvrdi, ministar obrane više nije vojnik. On je civil, umirovljenik. Umirovljen je još 2000. godine, prije 19 godina. Uredbom predsjednika Republike, vrhovnog zapovjednika oružanih snaga. Kako piše na službenim stranicama vlade i ministarstva obrane, Krstičević je vojnu dužnost u Hrvatskoj obnašao od kolovoza 1991. do 2000. godine. Dakle, on nije vojnik, nego je ministar obrane. E sad, pustimo to sa strane. Koje kvalitete, znanja i vještine treba imati, posjedovati, s čim baratati ministar obrane Republike Hrvatske? Mora li imati vojničku prošlost ili je to samo prednost? Ili je to, kažu mnogi, problem? Koliko je funkcija ministra obrane vojnički usmjerena, a koliko upravljački, administrativno, politički? Je li ministar ipak, ministar obrane, vojnik? Treba li ministar zdravstva biti liječnik? Treba li ministar pravosuđa biti pravnik? 060-500-501. Ili to zapravo više administrativno-političko funkcija? 060-500-501. Izrazite svoj stav. Mora li imati vojničku prošlost ministar obrane ili je to, kažu neki, prednost, neki mana? Koje kvalitete, znanja i vještine treba imati, posjedovati ministar obrane u Republici Hrvatskoj? 060-500-501. Izvolite. Dobra večer, poštovani voditelju. Dobra večer, Josipe. Dobra večer. Evo ovako. Nije bitno što sam ja ili što je on. Ja sam također visoki časnik general u mirovini. I general i general. Ali on nema reference za obnašanje ministra obrane iz sljedećih razloga. Ima isključivo srednju stručnu spremu. I ništa manje i ništa više. A čekajte, nije polagao ispite na Akademiji kopnene vojske u Beogradu? Nikakve ispite nije polagao. On je poslan u Beograd iz Sarajeva. Ja znam kao načelnik 4. brigade. Ajmo se ne baviti Krstičevićem, nego funkcijom. Jedan ministar nema srednju stručnu spremu osim njega. Pa dobro, ali on je izabran politički. Pa znam, ima li jedan ministar sa srednjom stručnom spremom? Pa gospodinu... Znate li ministra sa srednjom stručnom spremom? Mislite da je to primjereno da čovjek mora imati fakultet ako je ministar? Pa mislim da bilo koji ministar treba imati bar višu ili visoku stručnu spremu, a poželjno je da ima i doktorsku disertaciju. Kao što je ministar financija ili ministar ovoga ili ministar onoga. Ali sa srednjom školom ne možete vi obnašati. On barata sa tri rečenice. Sinergija, sigurnost, obrana i znači i to je to. I govori novinarki ti. A gdje smo mi? Gdje smo prišli da ja vama kažem ti, iako ste mlađi od mene? Pa nije primjereno to. A gospodin Krstičević je mlađi od mene 4 godine? Da, i on bi vam rekao ti. Pa ne, ali mislim, ja nisam znao, on je 69. godište. Pa ja znam vrlo dobro i datum rođenja i odakle i koje dužnosti obnašao i dobro. Koju školu je završio. Pustimo Krstičevića. Dakle, vi smatrate da na mjesto ministra ne može doći čovjek bez više visoke, a može i najviše škole koje tako se može postići. Hvala vam lijepa, Josipe. Pozdrav svima u Šibeniku. Koje kvalitete, znanja i vještine treba imati, s čim treba baratati, ministar obrane Republike Hrvatske? Je li primjereno da on ne bude uopće vojnik, da nema nikakvih vojničkih referencija, a da bude ministar obrane? Što vi mislite o tome? Ili bi zbilja trebao biti bivši ili sadašnji profesionalni vojnik? Dobra večer. Halo. Dobra večer. Halo. Dobra večer. Dobar večer. Izvolite.
E, gospodin Vicko. Slušam. E, ovako lijepom pozdrav. Hvala. I puno zdravlja. Da hvala vam nešto kažem. Slušam. Na sjednici vlade Plenković pita Krstičevića četiri puta hoće li biti ministar obrane. On kaže ne. Peti puta da. A moj deda kaže, ljudi se vežu za riječ, a volovi za rogove, a on ništa od tog nema. Hvala vam lijepa. Hvala lijepo i vama, živjeli. Meni zapravo gospodin Krstičević nije na te ono, nisam ga postavio na funkciju, niti na te ono. Ali pitam vas, koje kvalitete, znanja i vještine treba imati jedan ministar, pa evo sad govorimo obrane Republike Hrvatske, koji se referira da, na te ono, darivanje aviončića i tako kažu omalovažavanje, darivanja makete, ne radi se vojniku. Dobro večer. Dobro večer, gospodine voditelju. Slušamo. Halo. Slušamo vas. Gospodine branitelje zove. Samo ovako, jedno kratko. Gospodin Krstičević je i vojnik i ratnik. A što su gospodin Plenković i Pupovac? Da ne kaže me na navodno... Ja se ispričavam. Sad ne bavimo se ni Krstičevićem, niti Plenkovićem, niti Pupovcem, nego sa ministrom obrane. Jel treba u nas biti ministar obrane vojnik? Da, ako nije vojnik i ratnik, ne može biti ministar obrane ko što je bila sadašnja i ona bivša gospođa Željka Antunović. Što će žensko ministar obrane? To nema veze s ničime na svijetu. To samo ima kod nas u Hrvatskoj, nigdje više na svijetu. Treba da bude ratnik i vojnik da bude ministar obrane. Hvala vam lijepa za vaš izuzetno jasan stav. Dobro večer. Dobro večer. Mile iz Splita vas zovem. Živili Mile. Najprije dozvolite mi, Šorvicko, da čestitam našim rukometašima. Oni su večeras heroji. Imamo četiri boda u džepću, idemo u Kelu. Čekajte, pardon, ja nisam pratio, niko od nas ne prati, ništa mi radimo. Dakle, pobjedili su Španjolce. Ma razbili smo ih. Nemojte reći. E. Ajme meni. Ušte, žao mi je Španjolaca, ali... Kauboji naprijed. Meni je drago da smo... Ja sam se, evo, sad sam se naježio od Miline. Odlično. Dobro, dakle, čestitamo kaubojima. Na temu. Mislim, sam je Vidović prizna da ga je Maras kupio te igračke i da njemu. Znači, on je obični hlebinac tamo unutar svoje stranke. Meni je njega žao jer on ima status branitelja, taj Vidović. Vojnik, branitelj je u redu. Ranija je skladište u Šibeniku, u pošti bija na portu, onda skupa sa poštarima. Nije ima veze. Ni pušku. A i onda on ide to, izvodi taj performans prema jednom generalu. Da je on, evo, Krstičević ima dugi ratni put. Da je on, samo spomenuću, bija u selu Peulje, to je pored Grahova. Mile, ja se ispričavam, ne bavimo se Krstičevićem i njegovim ratnim putom, nego vas pitam, je li to što je on ministar obrane primjereno, da ima takva znanja, takve vještine, da je general, je li to presudno bilo ili bi u Hrvatskoj trebao... U Americi, Vicko, obično su ministri obrane generali. Ja se slažem da bude general uvijek, ne samo u ovoj vladi, nego u svakoj vladi da to bude general. Krstičević je vrlo dobar radnik, poznaje materiju, ima sve, mislim, ima kvalifikacije, znanje i vještine koje su potrebne za ministra obrane. Dakle, ali funkcija ministra obrane, znači ministar obrane praktično mora biti vojnik. Tako je. Hvala vam lijepa, Mile, pozdrav svima u Splitu. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Slušamo. Vilim iz Donje Stubice. Ma nemojte reći. Biću vrlo kratak. Gledajte, sad se vidi razlika između školovanih ljudi i pametnih ljudi. Evo, samo toliko. Hvala vam lijepa za vaš stav. Eto, ako ste rekli kratko jasno, onda smo kratko jasno završili. Halo, dobro večer. Mora li ministar obrane imati vojničku prošlost? Ili je to samo prednost? Ili neki kažu mana? Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Evo, ja sam jedan... Slušamo vas. Promuko čovjek.
Slušamo vas. Jako vas često gledam. Hvala. I vas jako cijenim. I evo vas, sad vas gledam na ekranu. Hvala lijepa. I znate šta ću vam reći? Da u ovoj jednoj Hrvatskoj novinar, pjevač, vojnik, ministar odbrane, zidar, a doktor, svima bi nam bilo. Mislite da ministar obrane baš mora biti vojnik? To je vaš stav. Ja slučajno, ja sam ti čuješ. Ja sam slučajno bio pod zapovjedništvom tog vašeg ministra odbrane. Niko ne spori o generalu Krstičeviću. Ja vas pitam da sutra, recimo, dođe netko na funkciju ministra obrane, on mora imati vojničku prošlost po vama. Ne mora. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobro večer. Ne, Dragoviću. Halo. Kamade. Opa. On je sigurno nazvao nekakav call centar, pa mu se nisu javile ženske, pa onda je sav razočaran. 060-500-501. Da vas čujemo. Koliko upravljački, administrativno, politički je funkcija ministra obrane ili ministar obrane mora biti vojnik? Kao što ministar zdravstva mora biti liječnik, ministar pravosuđa mora biti pravnik, advokat, odvjetnik. Ministar unutarnjih poslova mora biti bivši policajac ili aktualni policajac. Ili ministar znanosti mora biti znanstvenik. Dobro večer. Večer, se čujemo. Slušamo. Seljaci svi do jednog. Seljaci svi do jednog. Treba li ministar poljoprivrede biti poljoprivrednik? Ili... Dobro večer. Školovan čovjek, dobro večer. On treba biti školovan i ne smije imati tako nagle živce među važnim ljudima i tako da nas gledaju važni ljudi. To je sve. Dakle, vi smatrate da nema veze što ne bi bio vojnik, ministar obrane mora biti staložen čovjek. Obrazovana osoba samo, tako je bio on vojnik, doktor, bilo šta, može imati drugo zanimanje. Ali ako on obrazovan za ministra obrane, on može biti ministar obrane. Samo mora imati normalno ponašanje, ne smije nako pokazivati nas Hrvate u siluetu očima. Razumijete? Da smo nervozni živčani, da se tako ponašamo međusobno. Ali strasti povuku čovjeka, ne možete mu zamjeriti. A čujte, i mene povuku strasti, da li stučem prijatelja, susjeda ko mi nanese take živce. Pa me uhite i odvedu zato. I svi smo, moramo se svi kontrolirati. Hvala vam lijepa za vaš stav. Halo, dobra večer. 060-500-501. Koje kvalitete, znanja i vještine treba imati, posjedovati, s čim baratati ministar obrane... Ja hoću Hrvatsku državu i to je Hrvatska država. To je Hrvatska država, da, to je u redu. Hoću Hrvatsku državu. To je Hrvatska država, apsolutno po svakom pitanju. Mi nismo napadali ni Sarajevo, ni Anto Rimca. Mi smo hrvatski branitelji koji štitili ono što je njihovo. Mi kad odemo u Novi Sad, ima jedna pisma, Novi u Novom Sadu, Novi Sad. Nismo dirali nikoga, mi smo bili hrvatski branitelji. Opet imate poziv, možete i naći pravopise stvari. Nismo bili u Novom Sadu, nismo bili u Paraću, nismo bili u Naračaju, nismo bili nigdje, nismo bili u Negotinu. Hrvatska država je obranjena kako? Zbog dice, to ću vam reći, ja ću reći, apsolutno. Hvala vam lijepa što izražavate cijelo vrijeme svoj stav koji nema veze sa večerašnjom temom, ali što mi tu možemo? Dobro večer. Halo, dobro večer. Slušamo vas. Jel me čujete? Slušam pozorno. I mene čujete? Da, slušam vas. Po mom osobnom uvjerenju, ministar za obranu ne bi smio biti vojnik. Zašto? To je samo u komunističkim državama, sjetimo se Jazova, u Sovjetskom savezu, Ljubičića,
u Jugoslaviji i tako dalje. Ministar za obranu mora biti civil, a glavar glavnog stožera vojnik. I to je to. Dakle, ministar za obranu administrativac, a glavar glavnog stožera operativac. Toliko, živjeli. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dobar večer. Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Aha, opet ovaj što je bio pod zapovjedništvom ovoga trenutnog ministra. Slušamo vas pozorno. Opet ponavljam. Da u Hrvatsku svako radi svoj posao, ovo je bilo prekrasna zemlja. A najgore je što svi hoće neći tuđi posora. Dobro. Ja vas nije pitam. Ja vas pitam. Je li ministar obrane bitno vojnik? Ili nešto drugo može biti po zanimanju? Šta bi ja najviše želio u Hrvatskoj? Vi vjerovatno znate da je recimo u Kini, u njihovom parlamentu, uglavnom su inženjeri. Ja bih volio da u Hrvatskoj, u cijelom saboru, svi budu inženjeri, u vladi inženjeri. Hvala vam lijepa za vaš stav i za lijepe želje. Halo! Dobro večer. Dobro večer i vama. Josip iz Zagreba. Slušamo, Josipe. Evo ovako, 18.1.90. sam se uključio u obranu Hrvatske. Niko nije pitao koju spremu imam. Na ovom mjestu sada, ja nisam HDZ-o, je čovjek koji treba biti general Krstičević. I ovo je ovoga sramota. Mi to ne postavljamo uopće pitanje je li njemu mjesto ili nije mjesto. Ja samo vas pitam koje kvalitete, znanja i vještine treba imati ministar obrane Republike Hrvatske, je li bitno da je on vojnik? Vi kažete da je sada pravi čovjek na pravom mjestu. Dakle, vi smatrate da ministar obrane mora biti vojnik? Ja smatram. I u budućnosti, bez obzira da je na mjestu čovjek koji sve zna oko što se tiče vojske, što se tiče opreme i svega ostaloga. Prema tome, ja sam taj koji će dignuti prste za tog čovjeka. Hvala vam lijepa za vaš stav. Vrlo jednostavno, trebate izraziti svoj stav i to je to. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Da li me slušate? Slušamo pozorno. Prvo, apsolutno. Prvo isto pitanje. Reću apsolutno osobno. Krstičević je čovjek koji brani Hrvatsku državu. Niko nije rekao Ante da on to ne radi, gospodine. Brani Hrvatsku državu. Ivan Grbavac i Ikarske hrani. Gospodine, jel bi mogao biti... Nemoj mene, gospodine, ja sam kurvi sin. Dobro. Jel bi... Opet on. Ostavite Hrvatske branitelje više na miru. A što tiče Krstičevića, nije to za sporno. Taj čovjek bio s nama po nekim pitanjima. Što se tiče Ante Gotovine, bio po nekim pitanjima. Kako vas nije stid više se uvate tu emisiju popišenu? Meni je čast i zadovoljstvo izazivati svakog od vas da izrazite svoj stav jasno i glasno i da kažete ono što mislite. Jer smo se mi u Hrvatskoj opredijelili na slobodu mišljenja. Inače bi bili u ko zna kojim kombinacijama. To je prvo. Drugo, ja o Krstičeviću imam svoje osobno mišljenje i ja ga ovdje ne iznosim. Ja samo pitam, mora li imati ministar obrane vojničku prošlost, vojničko znanje, baratati sa nekim terminima iz obrane, a može li isključivo biti samo vojnik? Ili govorimo da može biti netko drugi s nekim drugim kvalifikacijama? To vas pitam. Vi se uvatili Krstičevića. Da, Krstičević je rekao da se tako ne radi vojniku.
Ali koliko ja znam, on sada nije vojnik, on je civil, on je umirovljenik. Tako su mi rekli na stranicama halo. Ministarstva obrane. Dobro večer. Dobro večer, halo. Slušamo vas. Pozdrav. Slušam. Ovako, ne mora biti, ali bitno je da bude čovjek. Koje su imali kvalitete? Imali smo ministra prije njega koji je bio, imali smo ministra koji, prije njega koji je bio vojnik, pa je bio nikakav ministar. Koje su kvalitete čovjeka? Da bude čovjek i da pozna probleme vojnika. Znači, čovjek na mjestu ministra, ako pozna probleme vojnika, može pomoći rješavanje te problema. A ako ne zna te probleme, ne može rješavati. Kotromanović je napravio puno zla Hrvatskoj vojsci dok je bio ministar, zato što je slušao politiku. A da je imao svoj stav i da se izborio za svoj stav, onda bi se izborio za status vojnika. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Jel se čujemo? Slušam pozorno. Evo je od Josipa Otić na ovu vrlo važnu temu. Ponovo moj kratki prilog, Gosovicko. A idemo to riješiti. Voditi jedno ministarstvo, u ovom slučaju obrane, vođenje je na prvom mjestu, a stručna kvalifikacija na drugom mjestu. A mi nismo u ratnom stanju, bar ja ne vidim još onom aktualnom, da bi sad trebao neki general biti vođa neke ekipe koja nešto tamo radi. A ovaj gospodin koji je trenutačno i general u mirovini, ima neke tvrtke još sa strane, pa se ono, jeli. A pogotovo njegove izjave zadnjih godinu i po dvije dana, ono, mi sve znamo, mi smo sve napravili najbolje, na koncu stvar pala tamo u smeće. I sad on ponovo nakon dva dana kaže, mi ćemo sad još jedan put istresti tu kantu smeća, pa ćemo napuniti na naš najbolji način, jer mi najbolje sve znamo. Taj čovjek nije kvalificiran da vodi neku nižu razinu, kamoli ministarstvo. Pogotovo ove čudne države gdje svako svašta je. To je vaša govori, ocjena. To je vaša dakle, ocjena, imate mišljenje. Pravo na tako je. No, dakle, moje stajalište, ne mora ministar nijedne dakle, struke biti najbolji u toj struci, po ovom slučaju niti vojnik biti general, odnosno general biti šef ministarstva obrane. To je suludost, to je glupost, to znači da smo mi u nekakvom kvazi ratu još. Hvala vam lijepa Josipe, živjeli, pozdrav. Halo, dobra večer. Fiskal, pričaš opet sam. Ja sam sam sa sobom, da, već godinama. Pa kažu, čuj, kad neće niko sa mnom razgovarati, onda se moram sam. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Gospodin Visković. Slušam. Ja vas cijenim i drago mi je što ste tu. Hvala. Kažem, država bez pravde je država bez bande. Ja ovo tražim 10 godina, Dragi gospodine, ja se ispričavam, ali moram vas odmah prekinuti. Nisu imovinsko-pravni odnosi večerašnja tema. Možda bi trebali biti, ali nisu. Govorimo o potrebi da u Ministarstvu obrane na čelu je vojnik ili netko s vojničkim kvalitetama, vojničkim znanjem, vještinama, ili je to nepotrebno, ili je to problem, prednost, što? Kako vi to vidite? Dobro večer. Halo? Halo? 060-500-0501. Halo? Halo? Dobro večer. A dobra večer, zovem iz Makarske, drago. Drago, baš nam je drago. Da vam kažem jedno. Ne moramo mi ništa tražiti, jer mi nismo zaslužni da imamo išta. Ja vam kažem, ja sam 85 godina. Reću vam jedno, radio sam u socijalizmu, ne socijalizmu, nego u komunizmu. 35 godina i moja obitelj i žena i djeca 75 godina. Radio sam pošteno,
a ne da, interesa da sam ja to društvo volio i taj sistem, to je druga stvar. Nisam, da budem iskren. Ali na kraju krajeva sad se vidi da smo mi ono što smo bili prije 45 godina sa onim sistemom, da smo danas to isto. Mislim, to mi je žao. Ja sam bio logoraš 3,5 mjeseca, moj sin 6,5 mjeseci, a moj drugi je sin dao život za Hrvatsku. Sad mi je najveća briga što je se to desilo. U red, bio sam u logoru, održao, što sam imao, sve sam izgubio, ali na kraju krajeva, ovo što se danas radi, ovo je čisti komunizam, čisti antihrvatski sistem. Hvala vam lijepa, drago, za vaš stav. Pozdrav svima u Makarskoj. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, gospodin Visković. Živjeli, Branka, slušamo vas. Sreća moja, kak me prepozna. Po frizuri. Pa da, imam novu, danas sam bila kod frizera. Vidiš, što ste vi mi dobiti, Bog te vidio. Slušamo, Branka. Pa ne, sve najbolje. Ma ne, za mene ministar obrane, general Krstičević je vojnik, vi ste sigurno isto bili u vojsci. Vojnik za mene ostane vojnik, gospodin Visković, oprostite. A jel treba biti ministar obrane vojnik? Pa zašto ne? Pa ko će biti? Pa nećete vi biti, neće biti ja. A zašto ne? Nisam bila u ratu, nisam bila u vojci, ko ženska, pa neće ja biti ministar obrane. Dakle, vi obrane. Smatrate da jedino ministar obrane u Republici Hrvatskoj može biti netko ko je vojnik bio i tko je bio u ratu? Pa, apsolutno. Hvala vam lijepa, Branka, za vaš stav. Evo, s tim ćemo i zaključiti večerašnju emisiju. Rekli ste svoje stavove jasno i glasno. Nekome drago, nekome milo. Neko se slaže, netko ne. Imate pozdrav od vrijedne programsko-tehničke ekipe koja ovo zajedno sve sa mnom realizira. Ja sam Trpimir Visković i ja vam zahvaljujem. Imate li prijedlog za temu, pošaljite na stav@mreza.tv ili pogledajte emisiju reprizi na www.mreza.tv. Ugodnu i laku noć, ostanite i dalje uz program Mreže TV.